Nije važno znate li skijati, nije važno ni znate li pjevati, ali bitno je da želite uživati. A idealno mjesto za to je upravo Jahorna. Bila si žena koja zna da voli i kada plače i kada suza boli. Bila si žena koja zna da čeka voljenog čoveka. Dobro večer, odakle dolaziš? Dobro večer iz Beograda. Kako se provodiš na Jahor? Odlično se provodim, divno. Ja sam od tvojih kolegica čula da si ti sredio njih dvije za večeras. Apsolutno, sredio sam ih odavno, samo to. A kako si ih to sredio? Da ne bude zabune. Peo sam im falset. Našminkoj. A to, a šminkanje, ja nemoj to da staviš na YouTube. Da, ja sam ih našminko. I njoj sam nalakirao nokte. Pa odlično, da vidimo to. Kako se ti... Ali pazio, lakirao sam nokte, šminko sam i peo sam falset, ali stvarno nisam gej. Volite li vi Snješka Bjelića? Imam dovoljno snijega da ih pravim bezbroj. I dobro se osjećam u ovom zamku iz snova. Pardon, hotelu Termag. Odakle dolazite? Iste na gore. Recite mi, zašto ste se odlučili baš za Jahor? Zato što sam više godina dolazila ovdje i ranije 80-ih i uvijek mi je ostalo u lijepom sjećanju. Ćao, odakle si? Iz istočnog Sarajeva. Reci mi, kako si baš došla na Jahorn da skijaš? Zašto si odlučila za Jahorn? Zato došla sam da skijam jer mi je ovdje lijepo. Super se provodim, ali mi ipak fale dvije stvari. Princ i mrkva. Odakle ste? Iz Splita. Iz Splita? Aha. Pa baš ovdje, pa s mora na planinu. Zašto ste se odlučili da skijate baš na Jahorn? Slučajno smo na Jahornu. Na proputovanju smo i slučajno smo tu. I kako vam se sviđa? Super. Super. Aha. Znači prvi put ste ovdje? Prvi put zimi. Prvi put zimi. Aha, aha. Ja sam gledala kad je bilo sve zeleno. Odakle ste? Iz Nikšića, iz Crne Gore. Zašto ste se odlučili baš za Jahorn? Pa ne znam, dogovorom. Dogovorom? Jeste. Nije bilo na Jahornu? Nismo. Kako vam se sviđa? Super je. Sa Jahorne za Sarajevo X, Ines Čengić.